Kraj, gospođa Vidović Krišto, vaših 5 minuta, izvolite. Evo, hvala lijepa. Prije nego što odgovorim vezano uz formu, osvrnula bih se kratko na sadržaj. U Hrvatskoj danas, čast izuzecima, u mainstreamu ne postoji novinarstvo. To je uglavnom oglašavanje i propagandni program vlasti, vlade i njihovih partnera. To govorim s punom odgovornošću jer znam nešto o medijima. Dakle, sve se svodi zapravo u tom mainstream prostoru na manipulativno širenje neistina, zbog čega možemo reći da su mainstream mediji koji uglavnom oblikuju javnost postali, kako bi to rekao američki autor Dinesh D'Souza, megafoni laži. Ja ću vam ovdje navesti nekoliko primjera iz kojih je razvidno koliko je to, nažalost, istinito danas u Hrvatskoj. Jedan od primjera je afera Agrokor. Dakle, novinarstvo u Hrvatskoj se probudilo tek u onom trenutku kada su strani mediji počeli brujati o toj mega aferi. I vrtilo se to nekoliko dana. Što se dogodilo? Pa ja bih rekla da je ujeo vuk magare. Drugi primjer je afera Krš-Pađene. Netko je, ja mislim, iz vaše stranke kolegice Selak Raspudić je rekao kako je itekako Milanović pogodovao tom projektu. Sutradan naslovnica u Jutarnjem listu, to je neistina i opet ujeo vuk magare. Itekako je istina. Postoji izvještaj čak i sa Hrvatske radiotelevizije iz 2016. godine koji svjedoče o tom pogodovanju Milanovićeve vlade, a da ne govorim o abnormalnim kreditima HBOR-a na čijem čelu sjedi trenutačni ministar financija Marić koji je 2019. godine odobrio 80 milijuna eura propalom projektu koji je kasnio već u tom trenutku 4 godine. Neću druge stvari napominjati, Krš-Pađene možete sami istražiti, ali eto, megafoni laži imaju neke druge ideje. Jedan od primjera je svakako i pristup abortusu. Vi danas u javnom medijskom tom nekakvom milijeu možete samo slušati jednostrane, manipulativne neistine i agresivnu propagandu. Ali ići ću još malo i konkretnije. U hrvatskom javnom prostoru se često nameće tema logora Jasenovac. I ne do Bog da netko o toj temi govori u javnom prostoru, a da nije prošao sve filtere, ja bih rekla, onako dobro postrojene po uzoru na bivši sustav koji je i utemeljio povijesne neistine i laži o toj temi. I onda imate situaciju da u hrvatskom medijskom prostoru ne može čak proći čovjek koji neovisno istražuje temu radnog logora Jasenovac, koji je srpske narodnosti, koji je pisao za Feral Tribune, kako je se zvala novina, pisao je za Novi list, pisao za Jutarnji list, radio za Hrvatsku radioteleviziju. Dakle, ja bih rekla, u javnom prostoru prepoznat kao jedan liberal, kao jedan čovjek lijeve provinjencije, kao osoba iz onog miljeja koji zagovaraju i dan danas neistine i laži o Jasenovcu koje dan danas Hrvatsku koštaju, ne samo u Hrvatskoj, nego i u međunarodnom prostoru. Ja govorim o kolegi Igoru Vukiću, koji doživljava što? Potpunu blokadu u mainstreamu, nema pristupa megafonima laži. Drugi primjer je jedan, rekla bih, umjetnik, a imamo tu nazočnu gospođu iz HDZ-a koji je neki dan, puna su je usta bila medijskih sloboda, slobode u kulturi, slobode u umjetnosti. Evo, vidite, kad bi netko bio dovoljno naivan, možda bi, ma ne bi ni tada povjerovao. Dakle, ja ovdje govorim o Marku Perkoviću Thompsonu. Čovjek koji je naprosto zabranjen u mainstreamu, u javnom medijskom prostoru. Zabranjen i u kulturi. Zašto? Ne znam, vi meni odgovorite. Još jedna ovako, kako bih rekla, plastična priča koja svjedoči o tome kako se ne može čuti naprosto istina u tom mainstream prostoru, je ona sintagma kad se kaže on je desničar, on je fašist, on je nacist. Pa dame i gospodo, tri kraka ekstremne ljevice su nacionalsocijalizam, fašizam i komunizam. Kako netko desne provinjencije može biti fašist? Kako netko desne provinjencije može biti nacist? Ali, megafoni laži, svako malo, Trump fašist jer je desničar.
Neću ove Hrvate spominjati, ima tu puno primjera gdje se govori da su oni zato što su desničari, da su fašisti i nacisti, što je samo po sebi kontradiktorno, smiješno i ruganje zdravom razumu. Ponovit ću, tri kraka ekstremne ljevice su nacionalsocijalizam, fašizam i komunizam. Hvala vam lijepa, vaših pet minuta je isteklo.